Isto tako čitamo iz Kur'ana i Kerima, iz sure Šuara, raspravu Ibrahima alejhi selam i njegova naroda, kada on, Ibrahim sallallahu alejhi ve sellem, opisuje našega stvoritelja Allaha dželešanu, pa kaže: Allah je onaj koji me stvorio i na pravi put uputio. Allah je onaj koji me hrani i poji. Allah je onaj koji me, kada se razbolim, liječi. Allah je onaj koji će me usmrtiti i oživjeti i, nadam se, grijehe moje oprostiti. Jedan od najljepših opisa gospodara svjetova. Isto tako i Musa a.s. kada dobiva poslanstvo, on pita: tko si ti? Što si ti u biti? Obraća se gospodaru svjetova. Ne zaboravimo da Musa a.s. traži od gospodara svjetova da ga vidi, ali nijedan čovjek od krvi i mesa gospodara svjetova svojim očima vidjeti ne može, ali ga može vidjeti svojim iskrenim i čistim srcem. Mi znamo da je Musa a.s. u nesvijest pao kada se gospodar svjetova pokazao u brdu, ali poslije toga Musa a.s. traži oprosta od svoga gospodara. A odgovor gospodar svjetova nudi u suri Taha kad kaže: fa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. O Musa, ja sam Allah, drugog Boga osim mene nema, pa namaz klanjaj da bi ti stalno na umu bio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.